može. Izvrsna intervencija Ilića. Nikolić. Evo Nikića u naletu. Nikić i 1-0. 1-0 za Željezničar. Dovoljno je bilo samo malo prostora brzonogom napadaču Željezničara da umakne odbrani Crvene zvezde. Vidio sam za trenutak sudiju Bekira Kravića koji je pogledao svog pomoćnika Igora Bučara da vidi da li je ovaj signalizirao možda ofsajd. Kako nije bilo signala sa te strane, Nikić je savladao golmana Crvene zvezde Stevana Stojanovića i Željezničar zasluženo vodi protiv Crvene zvezde sa 1-0. Kad smo već kod tvojih ovih problema sa nogama, ja sam čuo da si opet još nečemu unikat, da ti jedna noga 43, jedna 44. Jes, lijeva mi je 44, desna 43. Od sreća imam jednog prijatelja svoga ovdje, ovaj, u misli sam u posluzi i njemu dam izat, veliki mi je prijatelj. On mi pomogne, ja njemu dadem to i on ovaj, ode meni razvuče, ne znam gdje ode. Čini se da, sam, da mi je rekao, ima da je u robnu kuću ode, ima onaj što razvlači, ume razvuče jednu ovaj, 44, jednu ostani. Tamo. To je vjerojatno zbog ovog treniranja sa Jagodom. Pa može biti sigurno, udarao sam ovaj bubo po onim džombama, pa vjerovate, znaš, lijeva, jer sam desnjak, pa sam pi učio lijeva i vjerovate, bos, vjerovatno odrasto tako, ono mali, ali valja mi se odao, boga mi tako, kad je lijeve, zavrnem, valja, što ono, baš malo nekaj ono zvijezdi, kad sam zabio, baš je možda, ba jedan cent, imao sam osjećaj, baš da mi je ovaj, ona što je malo veća, da sam gurno ispod njega.